Kada trebam ovako progovoriti javno, srce me tuče, nije mu ugodno. Ali ok, imam ja puno različitih identiteta u Hrvatskoj. Azilant sam, student sam prava, musliman s jedne strane, radnik kada radim, a na Instagramu sam potpuno drugi čovjek, jump rope guy. A inače sam stranac iz Turske. Zato ja osjećam odgovornost biti najbolji što mogu, jer vjerujem da mogu promijeniti predrasude prema strancima, azilantima u Hrvatskoj, općenito prema manjinama, barem onima koji me upoznaju, a istovremeno potaknuti one ljude koji su u istoj poziciji što sam ja, kojima se iznenada prekinuo život, da je moguće nastaviti dalje, da je moguće naučiti jezik, pa i kada je težak jezik kao hrvatski jezik, to baš treba. Studirati na tom jeziku je moguće i da je moguće integrirati se u društvo. Volim je dan započeti vježbanjem, trčim, plivam, vozim bicikl, a najviše se ovih dana bavim jump ropom, skačem u žetom, u teretani ili u vani, u prirodi. Počeo sam to u koroni, u lockdownu, to je kada bilo baš užasno vrijeme. Živio sam u podrumu u centru grada, kada je pogodio i zagrebački potres prvi. Bilo mi je to strašno. I onda bi se ujutro natjerao da trčim, nije uvijek lako. Dok treniram, potpuno se smirim. To volim. Zaboravljam stres, poteškoća, udaljavam se od zabrinutosti za budućnost. Sve to odustajem i razmišljam o dobrim vremenima. Osjećam se srednjih trenutaka, sanjam o lijepoj budućnosti. To volim. Nisam nikad volio biti sam, a osobito od početka korone. Zato često idem u kafiće, čitam i učim u kafićima, u parkovima, jer uživam u promatranju ljude i prirode. Podsjeća me kako se život nastavlja unatoč svim onim preprakama, poteškoćama. Mogu se ja koncentrirati u buci za učenje, to mi je uopće nije problem. 2020. sam upisao prvu godinu studije u Hrvatskoj. Slušao sam 3-4 sati dnevno nastave, a učio bi još 6-8 sati dnevno, jer mi je jezik bio slabo. I onda prije ispita sam trebao još 10-12 sati učenje za svaki ispit. I svaki tjedan ili svaki drugi tjedan bi imao neki drugi ispit. Pa cijele godine sam tako učio. Zato sam i dobio dioptriju. Na kraju počeo nositi naočale. To mi je poklon od pravnog fakulteta. Zahvaljujem. Pitaju me kolege i kolegice svi kako uspijevam položiti ispit u roku. Još na stranom jeziku, na hrvatskom, koji nisam dobro znao, koji nisam još uvijek savršen. Trud bi rekao, puno učim, jako se trudim. Nisam ništa pametniji od drugih, ali sada mi je puno lakše ove godine. Sa jezikom pa učim samo 3-4 sati dnevno, dovoljno mi je. Ali ovo mi je i drugi put što studiram. Već sam studirao nešto 2 godine u Ankari i onda sam na Erasmus godinu dana ovdje, pa sam se navuknuo kako studirati, kako učiti. Napustio sam ja Tursku zbog političke situacije, ostao sam u Hrvatskoj i onda sam počeo cijeli studij iz početka. Učenje jezika, naravno, upisivanje na faks, ostvarivanje studentskih prava su bili challenging zbog osobito nedostatka sličnih slučajeva u Hrvatskoj. Nema primjera. Onda sam napisao 1000 mailova od kad sam počeo studirati u Zagrebu. Svima sam poslao, Ministarstvu obrazovanja, Ministarstvu zdravstva, Studentskom centru, referade pravnog fakulteta, profesoricama. Svima sam poslao. Najviše su mi pomogli naravno profesori sa faksa. Nisam mogao dobiti smještaj kad sam upisao na faks. Nisam dobio smještaj u studentskom domu. Nisam mogao dobiti studentsku stipendiju. Nisam imao pravo na punu prehranu u menzi. Pa sam to sve riješio sa vremenom, sa upornošću. Pravilnici nisu bili dobro regulirani, a neki još uvijek nisu.
I zbog toga su azilanti nisu imali temeljna studentska prava. Uspio sam da se promijeni prvi pravilnik za stipendije, a ćemo doći za promjene ostale sa vremenom. Ne samo za mene, nego za sve azilante koji će htjeti u budućnosti studirati u Hrvatskoj. Ne radim planove više što ću poslije studija, to sam prije često radio, uvijek nešto planirao. Htio sam ja ostati u Ankari, završiti faks, diplomirati, onda imati super posao, raditi u jedan od najboljih odvjetničkih ureda u Turskoj, pa se to sve prekinulo. Puno puta su mi planovi tako pali u vodu, pa sad sam naučio više da ne radim planove. Trudim se, dajem sve od sebe, pa što bude. Zanima me pravo, još uvijek me zanima, ali vidjet ćemo. Mislim da imam veliku sreću unatoč svemu u Hrvatskoj. To sam prvi put dobio znak kad sam došao u Hrvatsku na aerodromu. Onaj prvi čovjek, Hrvat, s kojim sam upoznao, pitao sam ga kako bi došao do grada i on je platio za sve taksi i vozač. I to mi iznenadio, ali od tada sam znao da će biti sve u redu i lijepo u Hrvatskoj.